Željana Zovko, 2016. zastupnica je u Europarlamentu. U intervjuu za Jutarnji list upitana o zahtjevu da se izda uhidbeni nalog za izraelskog premijera i vođe Hamasa, izjavila je da je posrijedi potpuno politiziranje Međunarodnog kaznenog suda, te kako odgovor koji su na to dali Amerikanci pokazuje apsurd da Međunarodni kazneni sud žrtvu i zločinca tretira na isti način i zatim nastavila. Mi stalno govorimo o izgladnjivanju Gaze, ali ne vidim da je iko gladan. Sada ulazi 4 puta više pomoći nego što je ušlo 7. oktobra 2023. kada je Hamas napao naselja na jugu Izraela. Hrvatski šef diplomacije pokušao je objasniti kako je Zovko vjerojatno mislila da je dobro da stiže više pomoći pojasu Gaze. Recite mi, osjećate vi susramlje zbog takve izjave, gospođo? Pa nisam doista vidio što je gospođa Zovko izjavila. Sad sam vam citirao. Je, ali sad možda je to doista izvađeno iz konteksta. Ja bih trebao pogledati cijeli članak što je ona rekla. U kojem kontekstu je rečenica, niko ne vidim da iko vlada može drugačije znači? Ne znam što je ona mislila. Po tim. Vjerojatno da svi dobivaju pomoć. Znači, svi dobivaju pomoć. Armin Hodžić, predstavnik je bošnjačke nacionalne manjine i dio vladajuće većine HDZ-a u Saboru. U ovom slučaju ističe da se ne slaže s izjavom Željane Zovko. Dakako da se ne bi složio da su u Gazi svi siti, jer mislim i kada nije tamo bio rat, da je humanitarna situacija bila jako loša, a sada ovaj rat i genocid koji se vrši nad palestinskim narodom, nekako da je tu situaciju još dodatno pogoršao i mislim da je općenito ta politika pomalo licemjerna u kontekstu da jednima šaljete oružje, a drugima šaljete hranu i onda govorite da je humanitarna situacija dobra. Na to je ukazala i Ivana Kekin iz platforme Možemo. Pozivajući se na izvješća Svjetske zdravstvene organizacije i niz UN-ovih agencija, kao i UNICEF-a koji je upozorio da su djeca u Gazi u velikoj opasnosti od pothranjenosti. Ja doista ne znam kako je moguće da netko iz pozicije mira, iz pozicije privilegije i luksuza se usudi komentirati koliko su u patnji ili nisu u patnji djeca na području na koje je palo najviše bombi u takvom vremenu od kad je ljudske povijesti. Mislim da je to sramotno, da zaslužuje. Ja ne znam kolika isprika bi to mogla nadoknaditi. Politički analitičar Božo Kovačević, koji je i nekoć sam bio diplomat, ne misli da bi se službena hrvatska politika trebala ograditi od izjave Željane Zovko. Drži da je riječ o, kako kaže, selektivnom sljepilu koje je uvjetovano a priornim političkim stajalištem. Gospođa Zovko nije toliko relevantna figura u međunarodnim odnosima da bi sama činjenica da je ona dala neku izjavu imala neke posljedice. Ali ta izjava govori o njezinoj potpunoj neobjektivnosti, a govori i o HDZ-u koju kandidira na izborima za Europski parlament. Kovačević ističe da je Izrael prekršio sve konvencije o međunarodnom ratnom pravu i slobodi djelovanja novinara, ali da taj dio rata u Gazi, na njezinu žalost, Željana Zovko ne vidi. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.